Čupaš prije nego... Ajde, Majo! Sjedi do! Sjedi do! Hop, hop, donu! Evo, evo, evo! Ovi kako? Ej, ti ovaj! Hola! Koga pušti? Ajde, zvone, Luce, skoči! Vidi kako plavo propada! Propada plavo, vidi ovo! Propada dobro je. 0-1. Samo sti cigaru, samo se ne puti, dječko! Ne se ne treže polu! Podmakni ljude prema naprijed. Ove ljude ispred slova, ne, podmakni naprijed. Još naprijed. Još malo ovaj gospodin tu sa strane. Ne vidi se slovo, ne. Malo razmiči, malo lijevo, desno. Razmakni lijevo, desno, ne vidi se slovo, ne. Ajmo slovo I. Slovo I, slovo C se ne vidi dobro. Ovaj gospodin stoji van crte, približite se unutra, još. Gdje se slovo J? Ajmo slovo C, razmaknite lijevo, desno. Još. Lijevo, desno, ne vidi se. Konačno ima dobići u sadu. Mami se boja vratila. Ništa, malo ćete čušiti. Ajmo još malo digne ruke. Ajmo!